Nenad Gračan, izbornik U21 reprezentacije s nama. Neno, prije ovog susreta, na početku kvalifikacija, nismo baš bili toliko optimistični, sada je situacija odlična, na prvom smo mjestu, s obzirom da postoji žal nakon ove utakmice sa Švedskom, 1-1, jel smo mogli bolje? Pa dobro, uvijek se može bolje. Sigurno da grupa nam je zaista jaka, ne? Tu su Španjolci koji su ove generacije bili svjetski prvaci, Šveđani koji su osvojili zadnje evropsko prvenstvo U21, prema tome mislim da je grupa zaista dobra, jaka. Na prvom mjestu smo još uvijek, mogli smo bolje, mogli i gore, mislim da je najvažnije svega da nismo izgubili. Međutim, mislim da je ovaj rezultat koji se dogodio protiv Švedske realan i mislim da je sve još uvijek otvoreno, kao što je bilo prije ove utakmice. Ovdje se jako dobro osjećate u Vila Tini kod gospodina Brace. Ubrzo vas očekuju druge utakmice, Gruzija koja isto zna biti nezgodna. Šta očekujemo u toj utakmici? Pa dobro, jedna utakmica zaista teška. Gruzija je jedna momčad koja u natjecateljskom smislu nema rezultat, nema tog kontinuiteta, međutim momčad koja je... Mogu li nas namučiti? Pa sigurno, momčad koja je fanatična, jedna reprezentacija onako dosta vezana u svoju zemlju, ne, svaka bod im je bitan, tako su se ponašali na ovim utakmicama koje smo gledali i u živo i putem televizije, prema tome je jedna utakmica ništa lakša nego što je bila protiv Švedske. Vjerojatno rasplet situacije bit će u Švedskoj, pošto se zna da samo prvi ide dalje. Kako i šta očekujete od tog dijela? Prije svega u ponedjeljak nerešeni rezultat Švedske i Španjolske, što bi nam sigurno na neki način olakšalo sve ovo što želimo. I kad smo gledali taj raspored na početku, je bilo nekako i planirano da to bude i odlučna, da praktički to nemamo šta kalkulira, da će se ta utakmica igrati na neki način u onom trenutku razmišljajući možda i za drugo mjesto, ne za prvo, ne s obzirom na snagu Španjolske. Međutim, najvažnije od svega da za tu utakmicu imamo još mjesec dana. Uvijek je bilo u povijesti nekakvih neodazivanja pojedinih igrača prema reprezentaciji. Vi ste u ovom slučaju Alena Halilovića sve spustili malo na zemlju. Kakav je njegov status s obzirom da se nije odazvao ovoga puta? Da, njegov status je, što se mene tiče, istine. Znači, konačno se treba razgovarati s njim. Mislim da već drugi tjedan da će neko obaviti i razgovore. Ako bude u mogućnosti ja, da vidimo u čemu je problem. Mislim da problema što se tiče njega i ove mlade reprezentacije nema. Prema tome ne vidim ni razloga da se ne odazove, mi se radi jedno kvalitetno. Dalje zaslužio možda drugačiji tretman prema reprezentaciji? Pa dobro, teško je meni s ovog stanovišta govoriti. Ubrzo staće nam i nastavak sa reprezentacijom, igramo sa Turskom. Ono što očekujemo to je da nastave u jednom kontinuitetu dobrih igara naši reprezentativci, ko što je bilo u zadnje vrijeme, i mislim da neće biti problema. Neno, kako Neno Gračan vidi na početak hrvatskog nogometnog prvenstva, prije svega nove naše perjanice Dinamo, Hajduk, Rijeka? Pa mislim da je Liga ove godine da možda bude nešto zanimljivija s obzirom na snagu Rijeke, s obzirom na to da je Rijeka i ispala iz Europe, da je znači koncentrirana isključivo na prvenstvo, da je Dinamo napravio dosta transfera sad u ovom periodu. Pitanje je prilagodbe nekih igrača koji su došli u Dinamo, koliko će im trebati, i sigurno da će se tu voditi, po meni, i ključno, ne i glavna riječ, oko našeg prvenstva, znači između Dinama i Rijeke. Nekako tradicije nalažu kad se mijenjaju, kad dođe do toga trener i A selekcija, uvijek ga nasljeđuje trener iz U21 reprezentacije, možda nekad... Pa ne bi o tome, ne bi toliko daleko išao, jako mi je lijepo ovo što radim. Dosta igrača je otišlo u reprezentaciju, što nama zaista puno znači, jer u konačnici to je primarni cilj ove reprezentacije, da ih izeduciramo ko ljude, a ne samo ko igrače. Idemo dalje, Neno, hvala. Hvala vama.